nam tamo, tamo, dođite. Možemo li krenuti? Može, može. Ovo nam je hladno pa da se dugo ne smuzavamo. Sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam Zrinko Turalija, nedavno izabrani predsjednik u nezavisnom sindikatu zaposlenih u srednjim školama Hrvatske. Kao većinski sindikat u sustavu srednjoškolskog obrazovanja ocijenili smo da je došao trenutak da preuzmemo veću odgovornost i brigu prvenstveno za naše članove, a onda i za sve zaposlenike u sustavu srednjoškolskog obrazovanja i uopće obrazovanja. I prepoznali smo kao sindikat inicijativu druga dva sindikata, Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja i Školskog sindikata Preporod, kao i našu inicijativu. Zašto je to naša inicijativa? Sve vam lijepo piše na ovome plakatu. Zakon o plaćama iznjedrio je dve uredbe s kojima mi u Nezavisnom sindikatu također nismo zadovoljni. Jedna je uredba, kolokvijalno rečeno, o koeficijentima, gdje mislimo da koeficijenti su tek na početku linearnog slijeda od 2.01 prema desno. Dakle, taj naš osnovni koeficijent osnovnog zanimanja je daleko ispod onoga što mi kao stup ovog društva, kako se to često voli isticati, zaslužujemo. I na tome apsolutno treba raditi, jer je koeficijent ono što nas čini razliku u plaći. Uredba o ocjenjivanju, ovakva kakva je napisana, po nama u Nezavisnom sindikatu je potpuno neprihvatljiva i teško će ju biti bilo kakvim pravilnicima kasnije implementirati u sustav obrazovanja. Školske zbornice i školske ustanove su specijalni fini organizmi, fina, tankoćudna tijela, gdje su jako bitni međuljudski odnosi i bojimo se da bi implementiranje bilo kojeg dijela takve uredbe dovelo do narušavanja svih mogućih odnosa u sustavu srednjoškolskog, pa vjerujem u sustavu cjelokupnog obrazovanja. Međuljudski odnosi, ocjenjivanje svojih kolega i da ne ulazim sad u detalje, otvoreni smo za kasnije za pitanje. S te strane, kažem, mi smo se pridružili kao sindikat Matice Hrvatskih sindikata i smo prepoznali da je ovo i naša priča. I svaka priča koja bude prepoznata s naše strane, da može biti zajednička priča, uvijek će biti zajednička priča. Evo, toliko za početak. Evo, ja bih kolegu samo nadopunio. Dakle, u drugoj točici smo vam rekli da ćemo najaviti malo promjenu formata. Evo, vidjeli ste koja je to promjena formata, dakle, to sada više nisu dva, nego tri velika sindikata. S obzirom na dobar odaziv naših članova, promijenili smo i mjesto održavanja samog prosvjeda. Dakle, javili smo da će prosvjed biti na Markovom trgu. Prosvjed neće biti na Markovom trgu, već na trgu Bana Josipa Jelačića. Bit će istog dana, dakle 14. prosinca, ali u nešto kasnijem terminu. U 2 sata, pri čemu možda će doći još do dodatnog pomicanja tog vremena održavanja, oko čega ćemo svakako informirati. Ali prema, dakle, sadašnjim našim planovima, prosvjed će biti 14.12. na trgu Bana Jelačića. Evo, to je jedna dodatna informacija koju bismo htjeli da prenesete javnosti. Na prosvjed su pozvani svi. Dakle, iako je ovo primarno prosvjed ova tri sindikata, ne bi nas iznenadila i potpora nekih drugih sindikata, dolazak nekih drugih sindikata i naravno očekujemo i dolazak građana. Jer ove teme su zapravo od interesa za cjelokupno društvo. Ako imate sustav koji radi kontra motivacije, kontra nekakvih normalnih međuljudskih odnosa i u prosvjeti, i u visokom obrazovanju, i u znanosti, to naravno nije u interesu ni građanima ove zemlje. Građanima je u interesu da imaju motivirane učitelje, da njihovu djecu odgajaju ljudi koji su motivirani, koji su egzistencijalno primjereno u ovom društvu pozicionirani, a jednako tako je i za sustav znanosti i visokog obrazovanja. Tako da i pitanje koeficijenata i pitanje samog ocjenjivanja u sustavu obrazovanja i znanosti je zapravo od interesa za sve građane ove zemlje. Nadamo se da će to građani prepoznati, mi ćemo ih ovih dana truditi se još detaljnije oko toga informirati
i da će nam sami građani dati što veću potporu. Evo, toliko od mene. Evo, dobar vam dan. Također, vrlo važna poruka ove konferencije za medije i ta da se ovaj naš format očito širi. Znate da je sve krenulo dakle, onako pomalo stidljivo. Međutim, danas su pred vama predstavnici tri reprezentativna sindikata od četiri, dakle u djelatnosti obrazovanja i znanosti. I to je sad već vrlo ozbiljna priča. Neki su mislili da ćemo se mi nekako ispuhati, da ćemo mi odustati i da to će zapravo nekako samo od sebe stati. Poruka ovog prosvjeda će biti ne, ovo neće stati, odnosno stat će onog trenutka kada radnici u obrazovanju, radnici u znanosti dobiju koeficijente kakve zaslužuju, koji neće biti ponižavajući u odnosu na radna mjesta ista ili vrlo slična u drugim javnim službama. A što se ocjenjivanja tiče, zahtjev je naš vrlo jasan. Mi želimo da od ocjenjivanja budu izuzeti radnici u obrazovanju i znanosti. I to rješava sve probleme. Sam zakon poznaje već izuzetke. Tamo je desetak različitih subjekata navedeno kao oni na koje se neće primjenjivati odredba o ocjenjivanju. E pa mi tražimo da budemo među tim izuzetcima. Imamo zato ozbiljne razloge. Naš je stav da nama ocjenjivanje nije potrebno. Naš je stav da je ocjenjivanje neprovedivo u sustavu obrazovanja i znanosti i naš je stav da ćemo s ocjenjivanjem dobiti samo štetu koja će onda dugoročno ostati kao posljedica jednog nepromišljenog rješenja. Mi, svi koji radimo u obrazovanju, mi već imamo nekoliko načina prepoznavanja kvalitete. Znači, nije ovaj sustav u kome mi, dakle, sad moramo uspostavljati nešto. Mi već imamo, dakle, i sustav napredovanja. Imamo mi sad, sukladno ovom novom zakonu, i mogućnost bonusa, dakle, godišnje nagrade za one koji se najviše ističu. Pa mi smo sad prije koliko 5 godina uveli i godišnju nagradu posebnu, dakle, na razini države. Prema tome, nije kvaliteta nešto što se ne prepoznaje u sustavu obrazovanja i znanosti. Ali, ovo ocjenjivanje, ono je nešto što nije na tom tragu. Ovaj instrument, on će donijeti samo sljedeće. Radnici će se međusobno zavaditi, oni će umjesto da kolega kolegi bude kolega, on će mu biti ocjenjivač. A ako si ocjenjivač, onda teško možeš biti kolega. Znači, također, ravnatelji će se antagonizirati prema radnicima, što također može samo pridonijeti lošije ozračju u našim školama. Školstvo, dakle, je pred velikim izazovima. Vidimo, dakle, s jedne strane se najavljuje u strukovnim školama modularna nastava. Krenulo se stidljivo u osnovnim školama sa cjelodnevnom školom. Nama za te projekte trebaju kompaktne zbornice. Nama ne trebaju podijeljene zbornice. I zato ovi sindikati se zapravo boreći protiv ovakvog instituta ocjenjivanja, mi se zapravo borimo za bolje školstvo, a onda samim time zapravo i za bolju državu, za bolji život sviju nas. Evo, za kraj, dakle, mi očekujemo da će naš prosvjed brojem onih koji će se na njemu pojaviti, porukama koje će s njega biti poslane, da će zapravo nas usmjeriti u pravom smjeru, a to je, dakle, imate na ovom plakatu, vrlo jasno, dakle, ovi koeficijenti su nepravedni, a ovo ocjenjivanje je štetno. Izvolite sad s pitanjima, sva smo vam trojice na raspolaganju. Koliko to broj ljudi očekuje? Pa sigurno, dakle, broj ljudi će biti velik. Ja bih samo podsjetio da na zadnjem prosvjedu, dakle, 2. ožujka, 32 autobusa su došla, dakle, iz Hrvatske, a znamo da prosvjed u Zagrebu uvijek izvuku Zagrepčani, mi smo uvjereni da oni neće ni ovaj puta zakazati. Ostalom,
i sama informacija, vidite, krenuli smo sa jumbo plakatima, sutra kreću radijske najave, dakle, bit će vjerojatno i televizijske najave, prema tome, bit će to pravi prosvjed. Jeste li uspjeli pronaći, doći barem do početka razgovora sa ministrom oko koeficijenata? Jeste li se tu pomaknuli s neke točke, imali međusobno razumijevanje da se nađe na tih 2.17? Dakle, ovim sindikatima nije prosvjed cilj. Prosvjed je sredstvo da se dođe do cilja. A naš je cilj, neću se sad ponavljati, da, ovi sindikati jesu u stalnim kontaktima i sa ministrima koji su zaduženi za rješavanje ovih pitanja. Evo još jedno pitanje. Jučer su mediji objavili da hrvatski učitelj da ode u Njemačku imao bi barem prosto za veću plaću. Kako vi gledate? Pa to mi znamo, dakle, mi moramo napraviti sve, ne da hrvatski učitelj, nego da nitko iz Hrvatske ne ode u tu Njemačku. Ja se nadam, dakle, da će stvari u ovoj zemlji ići u tom smjeru. Ako se to ne bi dogodilo, onda zapravo neće biti ni ove zemlje. Evo, vezano samo za pregovore s vladom, mislite li da bi oni mogli odugovlačiti sa razgovorima? Gledajte, naš prosvjed, ova priča i oko koeficijenata i oko ocjenjivanja počela je zapravo davno prije nego što smo mi uopće počeli razgovarati, odnosno pregovarati s vladom oko osnovice. Mi smo ovaj prosvjed spremali već neko vrijeme. Dapače, naš rad, naše djelovanje po pitanju ocjenjivanja, sjećate se, podnijeli smo i ustavnu tužbu prije nekih mjeseca. Govorili smo o tome već puno ranije, a priča oko koeficijenata je zapravo kontinuirana priča. Od samog donošenja koeficijenata mi smo vrlo jasno i glasno artikulirali naše nezadovoljstvo u tom novom sustavu. Sjećate se, prikupili smo 40.000 potpisa ljudi još za vrijeme donošenja. Nakon toga radili smo različita izjašnjavanja unutar naše sindikata. Mi smo imali anketu prije ljeta gdje se 75% ljudi izjasnilo da je nezadovoljno ovim sustavom koeficijenata. Tako da te dvije priče nemaju veze jedna s drugom. Šta će raditi vlada? Hoće li vlada sada nas ucjenjivati na neki način zbog prosvjeda, pa kažnjava zbog našeg prosvjeda sve ostale sindikate javnih službi? Moje mišljenje je da se to nijedna vlada ne može dopustiti. Ali na njima je da vide šta i kako će se postaviti i prema prosvjedu, ali i prema korektnim pregovorima vezanim uz osnovicu. U ovom trenutku ono što imamo na stolu vezano uz osnovicu, potpuno neprihvatljivo. Nude nam se realan pad plaća za iduću godinu i to sigurno neće biti prihvatljivo ni jednom sindikatu. Još neka pitanja? Evo, gospodin Turali, ali možete li samo za kraj malo objasniti, jeli ste, kako se vaše članstvo izjasnilo po pitanju štrajka? Sigurno su bili neki međusobni razgovori, dogovori, kako članstvo diše? Članstvo će se, kao i uvijek, izjasniti kad budemo imali konačnu ponudu vlade. Mi uvijek imamo referendumsko pitanje na kojem uvijek pitamo članstvo, ako niste za ponudu vlade, jeste li spremni ući u industrijske akcije, mi tu postavimo naravno štrajk. Međutim, mi provodimo već jedno vrijeme interne ankete, to je vrlo lako provesti. I koliko sam ja dobio povratne informacije, članstvo je u niskom startu. Članstvo je gladno i žedno akcije, smo mi 3 godine praktički bili bez toga i nismo uspjeli na pravi način kanalizirati nezadovoljstvo koje raste uredbom o koeficijentima prvenstveno. Mislim da nam je to primarni cilj, da se naš koeficijent pomakne sa 2.01 pristojan koeficijent. I to mi je to, mislim da tu neće biti nikakvih problema. Ali kažem, to će biti zajednička odluka svih 11 sindikata javnih službi. Tu smo, mislim, možemo se složiti, vrlo, vrlo, vrlo složiti. Kako je za prosvjed? Koji iz 14. koji dolazi? Isto, mislite da će vas članstvo podržati u zaista velikom broju? Pa ja iskreno mislim, da. Hvala.